poruka koju mladi šalju danas se mora čuti. Jer naše društvo nema perspektivu ukoliko ga napusti njegova mladost. Ne želim da živim u društvu u kojem 2/3 mladih razmišlja kako da pobjegne iz njega. Ne želim da živim u društvu u kojem da bih imao svoj stan i mjesto za život treba da plaćam ratu kredita od 350 eura ili da živim kao podstanar za rentu od 250 eura. Ne želim da živim u društvu koje se nalazi na europskom vrhu po negativnom trendu neosamostaljivanja mladih.